antifašizam nije komunizam. To je ono što trebamo shvatiti, što je trebalo se učiti u školama prije, što trebamo učiti u školama kasnije. Dakle, antifašizam je nastao kao reakcija na fašizam, na jedan sustav koji je htio sve koji su drugi i drugačiji uništi, doslovce fizički ubiti. Dakle, bez obzira radi li se to o nacionalnoj, vjerskoj, radi li se o progonu Židova ili ideoloških neistomišljenika, nacizam, odnosno fašizam, su htjeli napraviti svaki narod, jednu državu, jedan narod, bez ikakvih drugih prava za sve druge. Antifašizam je nastao kao reakcija na to. Hrvatski antifašizam nije komunizam. Mi smo 1941. imali možda 1000 ili dvije komunista, a imali smo gotovo 60.000 partizana na području Republike Hrvatske, što je bio najjači antifašistički pokret u Europi. U ostalom, ja moram reći da je i Domovinski rat zapravo antifašistički rat, jer mi smo se suprotstavili državi koja je htjela silom mijenjati granice, koja je htjela protjerati sve druge, dakle Hrvate sa tih okupiranih teritorija, i mislim da je to ključno za Domovinski rat, a ključno i za antifašizam, odnosno Drugi svjetski rat. I još jedna kratka rečenica, to što je bilo pojedinačnih zločina, čak i velikih zločina nakon Drugog svjetskog rata, ne umanjuje važnost antifašizma za hrvatsku današnju povijest, kao što pojedinačni zločini koji su se dogodili u Domovinskom ratu s naše strane nikako ne umanjuju vrijednost samostalne i suverene Republike Hrvatske.